Dobra večer. Gledate vijesti Osječke televizije. Puno se očekuje od današnjeg sastanka o plinskoj krizi u Moskvi između Rusije, Ukrajine i Europske unije, čiji će predstavnici predstavljati interese Hrvatske, iako još nije njena članica. Europa je dala Rusiji rok od 48 sati da se riješi spor. Vlada je već dogovorila uvoz iz Njemačke i Mađarske, tako da opasnosti od nestanka plina za domaće zaštićene potrošače nema. Iz INA-e, koja s ruskim Gazpromom ima ugovor do 2010. godine, informiraju da je interventni uvoz iz Francuske i Njemačke dogovoren do utorka i u hrvatski transportni sustav od danas ujutro slijeva se oko milijun kubnih metara plina dnevno. Premijer Ivo Sanader najavio je kako će do kraja siječnja biti dovršena energetska strategija, navodeći 4 pravca iz kojih će se Hrvatska snabdijevati. Plinovodom Slavonski Brod – Donji Miholjac na Mađarsku, drugi pravac od Kaspijskog mora ili Irana na Albaniju i pomorskim putem u Italiju, treći pravac Alžir i Libija, a četvrti novi terminal za ukapljeni plin. Osječko gradsko poglavarstvo odobrilo je tvrtki Gradski prijevoz putnika kupovinu 12 novih niskopodnih autobusa. Planirana investicija iznosi 3 milijuna eura. Svoju odluku mjerodavni pravdaju brigom o sigurnosti putnika, zatim prijevoznoj pouzdanosti i smanjenju troškova održavanja. Inače, u GPP-ovom voznom parku najviše je autobusa marke MAN i Mercedes. No, direktor Željko Paloš napominje kako zbog pokretanja postupka javne nabave ne može favorizirati niti jednu marku, odnosno proizvođača, ali kaže kako vozila kineskog i makedonskog proizvođača ipak ne dolaze u obzir. Francuska i Francuzi danas su bili tema prigodnog medijskog događaja u povodu svjetskog rukometnog prvenstva. Ta je zemlja, prva u nizu u okviru medijske konferencije, predstavljena osječkoj javnosti. Susret je obilovao zanimljivim podacima o ovoj ponajvećoj europskoj zemlji, poput poznatijih kao što je primjerice činjenica da je Francuska peta svjetska gospodarska sila, do manje poznatih da je francuski jezik jedini univerzalni jezik poštanskih službi. O Francuskoj, koja je uz Hrvatsku najveći favorit svjetskog rukometnog prvenstva, govorio je François Saint-Paul, francuski veleposlanik u Hrvatskoj. Porsche Store, second hand sajam održan je danas u prostorima Kluba mladih u Osijeku. Riječ je o akciji sajamske prodaje second hand proizvoda, čiji je kompletan prikupljeni prihod namijenjen životinjama, ponajviše psima, zbrinutim u skloništu za napuštene pse u Nemetinu. Prema riječima jedne od organizatorice second hand sajma Zrinke Košta, prema posjećenosti i prikupljenim sredstvima, današnji je sajam uvjerljivo najbolji do sada, a do sada ih je održano 10. Prema neslužbenim podacima, tijekom današnjega sajma prikupljeno je nešto više od 2000 kuna. Također, volonteri okupljeni oko iste ideje, prikupljanja novca za potrebe ishrane i liječenja napuštenih životinja, svake subote volontiraju u azilu u Nemetinu između 11 i 14 sati. U tome vremenu im se mogu priključiti svi zainteresirani građani te volontirati na poslovima čišćenja, hranjenja i šetanja pasa koje su neodgovorni pojedinci napustili. Svjetsko rukometno prvenstvo na svoj način prate i prezentiraju predstavnici Matice Hrvatske Ogranak Osijek. Svako od 6 zemalja predstavit će kroz njihove ponajveće literate. U okviru predstavljanja Argentine predstavljen je Borgesov literarni opus. José Luis Borges jedan je od najslavnijih pisaca 20. stoljeća, najpoznatiji je po kratkim pričama, ali bio je i pjesnik i eseist. O argentinskom je literatu govorio asistent Filozofskog fakulteta u Osijeku Ivan Trojan. I ove će godine prigodom nadolazećeg Valentinova gradonačelnik Osijeka prirediti tradicionalni svečani prijam za osječke bračne parove, koji su tijekom prošle godine proslavili svoj zlatni pir, dakle 50. obljetnicu braka. Tim povodom iz odjela za protokol i promidžbu gradskog poglavarstva odaslan je javni poziv svim bračnim parovima s osječkog područja koji su vjenčani tijekom 1958. godine, odnosno do 14. veljače 1959. godine, da s vjenčanim listom ili izvodom iz matične knjige vjenčanih prijave u gradsko poglavarstvo u Kuhačevoj broj 9 utvrđi i to do 31. siječnja.
Za sutra meteorolozi najavljuju umjereno do znatno oblačno uz jutarnju maglu. Zapuhat će mjestimice umjeren vjetar jugozapadnog smjera uz najniže jutarnje temperature zraka između minus 8 i minus 3. No tijekom dana ipak će zatopliti pa će se živa u termometrima podići i do 8 celzijevih stupnjeva. No približavanje ciklone popraćeno južinom, padom tlaka i porastom temperature uzrokovat će nepovoljne biometeorološke prilike i teškoće kod meteoropata i kroničnih bolesnika.